sam Petar Uglešić, osvojila sam prvo mjesto na Europskom kadetskom prvenstvu koje se održavalo u Beogradu, u glavnom gradu Srbije. Ja sam iz Splita, iz taekwondo kluba Marijan i trener mi je Veljko Laura. Atmosfera je odlična, imala sam puno podrške, svi su navijali za mene, adrenalin je odličan i nadam se da taj adrenalin i to navijanje pomaže natjecateljima i našim reprezentativcima koji se bore. Prvo sam bila na svjetskom kadetskom prvenstvu u Sofiji i tamo sam osvojila treće mjesto. Onda sam također bila na Europskom kadetskom prvenstvu na Malti i tamo sam također osvojila treće mjesto i na svjetskom kadetskom prvenstvu u Sarajevu prvo mjesto. Pa bilo je teško i bilo je naporno, ali trud se uvijek isplati.